smo obišli tri, rekao bih, monumentalne građevine koje predstavljaju doista vrijednu, iznimno značajnu arhitektonsku, graditeljsku baštinu u hrvatskom narodu. I stoga je bilo i potrebno i nužno da nakon zagrebačkog potresa, a onda i petrinjskog potresa i Republika Hrvatska priđe i svojom financijskom potporom pomogne u obnovi ovih triju vrhunskih, rekao sam, graditeljskih spomenika u Hrvatskoj. Ukupno za područje zagrebačkog i petrinjskog potresa iz Fonda solidarnosti Europske unije osigurano je 1,303 milijuna eura. Ja to često naglašavam, ta su sredstva isključivo namijenjena za konstrukcijsku obnovu zgrada javne namjene i javne prometne i komunalne infrastrukture. To je vrlo važno za naglasiti. I naš rok je do 30. lipnja kada ta sredstva trebamo u potpunosti iskoristiti. S današnjim danom smo došli na 773 milijuna eura ukupne iskoristivosti i ja se nadam da ćemo do kraja lipnja, do kada je rok i predviđen, uistinu ta sredstva iskoristiti. Ukoliko ih iskoristimo, a ja se nadam i rekao sam, uvjeren sam da hoćemo, Hrvatska će se pokazati kao država i u administrativnom, i u stručnom, i u projektantskom, i izvođačkom smislu iznimno kapacitiranom državom koja je u jednom relativno kratkom roku uspjela obnoviti konstrukcijski svoje najvrijednije građevine koje predstavljaju arhitektonsku vizuru i Zagreba, pa i Banovina i cijele Hrvatske. Tako zahtjevan posao nije imala niti jedna druga država koju je zadesio potres jačine i snage koji je bio zagrebački i petrinjski potres. I niti jedna europska metropola nije bila u takvoj situaciji da su se njene najvrednije javne zgrade, a i privatne zgrade, ili rušile ili značajno oštetile. Tako da bih ja, kao što je i kolegica rekla, zahvalio se svima koji sudjeluju u ovoj obnovi. I projektantima, i izvođačima, i nadzornim inženjerima, i restauratorima, i konzervatorima. A zahvalio bih se svim našim sugrađanima koji su strpljivi čitavo ovo vrijeme, prolaze kroz sve ono što ovako zahtjevni radovi jasno i obvezuju svih nas da se jasno skladimo sa gradnjom, sa mnogim preprekama koje su na toj putu gradnje i obnove pred nama. Jasno da se zahvaljujem i svim našim suradnicima i ovdje jasno i nadbiskupu i svima koji, njegovim suradnicima koji su velika pomoć i koji praktično predstavljaju javnog naručitelja i oni sami znaju kroz što su prolazili kroz čitavo ovo vrijeme i na tome im se zahvaljujem. Dakle, danas smo tu, ja mislim da će se preko, i zahvaljujem vama, medijima koji ste zajedno s nama i koji ćete poslati sliku našim sugrađanima, koji će vidjeti koliko se doista zahtjevno, stručno, kvalitetno radi na ovakvim projektima i koliko treba tu znanja i stručnosti da bi se ove građane vratile u stanje koje su bile, a ja se usudim reći, zahvaljujući i projektantima, i izvođačima, vrlo vjerojatno i siguran sam da će njihova statička otpornost i kvaliteta biti bolja nego prije samoga potresa. Hvala.